Mike Johnson, predsjedavajući predstavničkog doma Američkog kongresa, izjavio je da bi sljedeća meta ruskog predsjednika Vladimira Putina mogao da bude Balkan, javlja Anadolia. Johnson se u sredu uveče u Kapitolu u Vašingtonu obratio novinarima o pitanju glasanja o stranoj pomoći Ukrajini, Izraelu i Tajvanu, a spomenuo je regiju Balkana. Naglasio je da će preuzeti lični rizik tako što će nastaviti s planovima za glasanje u predstavničkom domu o stranoj pomoći Ukrajini, Izraelu i Tajvanu, dok je kao kolege republikanci i dalje pozivaju da napusti poziciju predsjedavajućeg. Na pitanje novinara zašto je spreman da izgubi posao samo da bi osigurao plan pomoći, Johnson je odgovorio da uvijek pokušava da uradi ispravne stvari. Moja filozofija je da uradiš ispravnu stvar. Ako postupimo samo iz straha od predloga da budem uklonjen, nikada ne bih mogao raditi svoj posao, rekao je Johnson i dodao. Istorija nam sudi zbog onoga što radimo. Ovo je kritično vreme na svjetskoj sceni. Mogao bih da donesem sebičnu odluku i učinim nešto drugačije, ali ovdje radim ono što verujem da je ispravna stvar. Mislim da je pružanje pravne pomoći Ukrajini trenutno od ključne važnosti. Naglasio je da su kineski predsjednik Xi Jinping, predsjednik Rusije Vladimir Putin i Iran osovina zla i da rade u koordinaciji na tom planu. Mislim da bi Putin nastavio da maršira Evropom ako bi mu to bilo dozvoljeno. Mislim da bi mogao sljedeći put otići na Balkan. Mislim da bi mogao imati obračun sa Poljskom ili nekim od naših saveznika u NATO-u, dodao je Johnson. Poručio je kako bi radije poslao metke u Ukrajinu nego američke momke. Moj sin će ove jeseni krenuti u Pomorsku akademiju. Ovo je vežba bojevim mescima za mene kao i za mnoge američke porodice, rekao je Johnson. Američki predsjednik Joe Biden u sredu je također pružio snažnu podršku Johnsonovom planu da se omogući dodatne sredstva za Ukrajinu i Izrael. Prenosi portal srbijadanas.rs.